Bog svi moji, dobrodošli u još jedan recipeci video recept. Danas radimo languše. U stvari, ne radimo languše, radimo languše. I to sa o languši, zato što su ovo međimurski languši po međimurskom receptu jedne moje tete Međimurke. Za langušinu treba kvasac koji vidite kako se lijepo ovdje već dignuo, moramo se žuriti da umjesimo. Od cijele kile brašna ću napraviti languše ovaj put, zato što ih svi obožavamo i hoću da ih ispadne puno. Stavit ću soli, dvije žličice, male čajne žličice, pola vrećice praška za pecivo, to vam je otprilike 1,5 žličica, tak. I sad sve to skupa ovako izmiješati, da se malo ipak spoje ovi suhi sastojci. Idemo ovako u sredini napraviti kao nekako malo udubljenje. U njega ću bučnuti 2 cijela jaja, ovak. Pola litra ili 500 ml jogurta tekućeg. Ovako. I naravno uzdignuti kvasac. Koristim još 200 ml toplog mlijeka. U to toplo mlijeko dodala sam jednu jušnu žlicu šećera i jednu kockicu svježeg kvasca, znači 40 g. Sve to ide u ovu jednu posudu. I sad to moramo umjesiti i napraviti tijesto. Tad bi bilo lakše tijesto izraditi na radnoj površini. Idemo ga prvo izraditi malo u kuhinskom stroju, a onda ćemo se vratiti ovdje na radnu površinu. Znači, sada kada se tijesto spojilo u kuhinskom stroju onako početno, moramo ga jako dobro izraditi rukama, naravno na pograšnjenoj radnoj površini. Biće dovoljno 5-6 minuta miješanja s rukama kako bi tijesto postalo baš onako kako treba biti i kako bismo ga mogli staviti na odmaranje. Vidjeli ste na početku da sam stavila dosta jogurta, znači čak pola litra jogurta u tijesto. E pa jogurt u ovaj recept i u languše ide iz razloga da languši tijekom pečenja ne upiju previše ulja. Jer evo, za one koji ne znaju, koji možda nikad nisu čuli za languše, to su vam prženi komadi dizanog tijesta, znači prži se u dubokom ulju i jogurt je taj koji će to spriječiti. Ne do kraja, ali pomoći će u tome. Za langušice, ima stvarno puno recepata, sve ovisi iz kojeg dijela Hrvatske potječe taj recept. Nekako je možda tipičniji ovaj recept i ovo jelo za sjeverni dio Hrvatske, znači za Međimurje pogotovo. Mada bit će i Zagoraca koji će reći da je to možda zagorsko jelo, u zagrebačkom kraju se isto tako često radi. I naravno svaka domaćica ima nekakav svoj recept i svoju tajnu. Ono što nije tajna je da su languši urnebesno fini. Po međimurskoj tradiciji languši se često znaju raditi sa jednim dijelom kuhanog krumpira. Probala sam i takve languše i iskreno meni su takvi languši malo premasni kada se ispeku. Pa zato ja ne stavljam taj kuhani krumpir. Langoši. Nisu uopće langoši, nego su langoši sa o. Tak? Tak je. Tak je. Inače imam međimurske krvi u sebi, po baci sam Međimurka, jer ona rođena u Međimurju. I baš onako kad hoću, znam ja onako po međimurski pripovedati. I onda mi se svi smiju kako ja to tak za bez veze govorim. Ali kad tako nešto imaš u sebi, ti ide u internet. Kada smo tijesto umjesili, morat ćemo ga ostaviti da počivle, da se lijepo zdigne, jer ako se lijepo ne zdigne, ne budu langoši dobro ispali. Pripremite si veliku posudu u kojoj će se tijesto moći lijepo dizati, nauljite je dobro kako se tijesto ne bi zalijepilo tijekom dizanja. Malo potapkajte slobodno i to tijesto, niš mu ne bude. Opa. I idemo s njim sada u tu posudu. Ona mora biti pokrivena i najmanje pola sata, ostavit ćemo ovo ovako da se lijepo diže. Ili neka bude na sobnoj temperaturi, a još bolje je da bude na toplom. Znači, ako radite languše u toplom dijelu godine, onda slobodno stavite negdje na sunce, ako ga ih radite zime, onda negdje pre radijatora, peći ili u malo zagrijanu pečnicu. Pola sata najmanje, a nakon toga ćete vidjeti što ćemo napraviti s njim.
Tijesto nam se dignulo, wow, i to puna, velika posuda, znači bit će languša puno, puno, puno. Idemo povrašniti radnu površinu opet. I sada cijelo ovo tijesto istresti na radnu. Lagano ću ga samo ovako prstima razvući i idem dijeliti da bih lakše mogla baratati sa ovim tijestom na nekoliko manjih dijelova. Ću odložiti ovako na stranu. I sad. Ovaj je svaki dio tijesta, ću ponovo ovako malo premijesiti rukama. Formirati nekakav ovako malo deblji valjak i sada sa nožem idemo izrezati na nekoliko komadića. Znači svaki ovaj komadić bit će nam poseban languš. Znači koliko velike komade izrežete, toliko ćete velike languše imati. E sad, klasični oni languši koje možete naći na sajmovima, na bilo svim onim događanjima negdje po gradu, obično budu onako veliki. Pa ću evo ja pokušati napraviti i takav, malo se poprašnite dobro površinu. Sa langušima je super to što možete improvizirati, znači ovo nisu kiflice, ne klipići, pa ja sam moraju biti baš svi jednaki. Ako niste vješti ovako sa prstima, pomozite si malo sa valjkom, slobodno ga malo utanjite. Languše bi trebalo utanjiti što više i u taj nekakav okrugli oblik. Ovako, rastegnuti prstima. I ovako formirani languš odložiti na pobrašninu. Pobrašnjeni pladanj jedan. Lakše ćemo ih peći ako se pripremimo barem 1-3-4 languša unaprijed, pa ih onda samo idemo peći. Pa evo, za početak znači to. Znači čim napravimo određenu količinu languša ovako, moramo zagrijati ulje. Znači u što veće tave, tepsije imate, to bolje da vam što više languša stane. Znači ulje mora biti barem 1 cm, znači mora biti duboko ulje za prženje i moramo ga dobro zagrijati. I sada jednostavno languš po languš spustiti u to vrelo ulje. Budite oprezni da se ne opečete, ulje mora biti vrelo. Ovako. Okay, vidite da ja to radim paralelno na dvije ove velike svoje tavice, kako bih što prije bila gotova sa svim langušima. Znači ako idete raditi manje languše, onda ćete moći napraviti više languša od jednog u jednoj tavici. A ako idete na ovakve velike oblike, onda ćete moći samo dva po dva ili ako je skroz veliki, samo jedan. Ulje mora biti vrelo. Evo vidite, u ovoj ovdje tavi ulje je dovoljno vrelo. Odmah su se lijepo napuhali i digli i zapekli sa jedne strane. Dovoljno im je sa jedne strane minutu do dvije, oni se isprže i napušu, okrenete ih i prže se odmah sa druge strane. U ovu tavu sam kao ogledni primjerak stavila languš u nedovoljno vrelo ulje. I sad pogledajte koliko se on već dugo, dugo u tom ulju onako više se kuha nego prži, još uvijek se nisu dogodili ovi fini mjehurići kao na ovima. Znači, jako je bitno da ulje bude vrelo. Ništa se ovdje neće dogoditi, mi ćemo ga sve jedno pojesti ili će se on ispeći. Ulje ću zagrijati dalje za sve ove ostale, ali evo, obavezna napomena, ulje mora biti vrelo. Languši lijepo bučkaju, evo ga. Još samo minuticu da se ispeku sa ove strane. Čim primijetite da u tavi ima mjesta za drugi, stavite peći odmah drugi. I to vam ide relativno brzo. Znači to, i evo ga, ovaj prvi nam je već gotov. Ocijedite ga malo od ulja, pripremite si jedan pladanj na koji ćete languše odlagati, obložite ga papirom ovim za, ne za pečenje, bože, ubrusima papirnim, kako biste ocijedili višak masnoće i nastavite peći languš po languš.
Znači, na isti ovakav način napravite sve preostale langoše, ima jako puno okesta, ima tu sad i dosta posla s njima, ali vjerujte, isplati se jer su prefini. Langoši prženi evo na ovakav način, identični su langošima kako ćete moći naći na bilo kojem sajmu. Ja se nadam da ćete ih probati što prije. S njima je super to što ih možete jesti u slano, u slatko, kako god vam paše. Znači, možete ovakav prženi langoš premazati sa čokoladom ili sa nekakvim čoko namazom. Možete ih samo sa češnjakom, pa budu onda langoši sa mirisom češnjaka. A možete napraviti ovakav svoj fini tartar, umak od kombinacija jogurta, kiselog vrhnja, malo češnjaka i peršina. I onda si lijepo langoš premažete sa tim finim, finim tartarom i dobili ste fantastično nešto. Ljudi dragi, ja se nadam da ćete napraviti svoje languše čim prije, da ćete mi napisati u komentarima kako su vam ispali. I možda ako imate nekakvu svoju caku, ako ste već radili languše prije, dajte mi kakav savjet, pa ćemo biti možda i pametniji i napraviti nešto svi zajedno još bolje. Mi se vidimo neki sljedeći put, ja sad imam puno posla, idem ispeći sve ove languše. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to još niste. Stisnite i ono malo zvono za obavijesti sa strane i budite s nama i neki sljedeći put. I vidite i sami da se kod mene u Recipeci kuhinji uvijek nešto novo i fino kuha. Bog svima! Kaj ne? Kaj ne? Kaj učeš? Ja sam već Međimurka nek ti. Jesi, bume, jesi. Ti si iz Brižnoga kroja, ne? Je, z Martina. Di? Otkud z Martina? Otkud z Martina? Tam ti je v centru sela bila crkvica, bila još uvijek je. I kraj te crkve je bila jedna krčma. I kraj te krčme, ja se bome ne sjećam kako se to zvalo. Priferiju. Ne znam, ali je majka pričala, moja baka, da su oni upravo tam imali ižu. Kraj te krčme, u centru Martina na Muri. Lepo. Je. No, ste gotova? Je, evo. Dobro, evo.